Vraćamo se u pravi trenutak, upravo momčad izlaze na teren. Hajduk naravno u svojim bijelim svečarskim majicama koje su posebno pripremljene za ovu godinu proslave 100. obljetnice, a Slavija u crveno-bijelim također tradicionalnim klupskim majicama. I obratit će sada pozornost na sliku Poljuda, ona će reći više od bilo kakvih riječi. Tisuće i tisuće papirića i konfeta sa krova poljudskog stadiona ide prema travnjaku. Tamo na onoj istočnoj strani ispisano je velikim slovima stotinu godina bezgranične ljubavi. Na ovoj strani gdje se nalazi Torcida, velikim slovima također Hajduk. Jedno fenomenalno predstavljanje Torcide koja je simbol Hajduka, zaštitni znak, ponos ovoga kluba i grada. I mogu biti ljubomorni, moraju biti ljubomorni mnogi u nas, jer takvu energiju, takvu emociju gotovo da nema niti jedan klub na svijetu. Kapetani momčadi već su uz sudačku četvorku, a danas će utakmicu voditi Goran Gabrilo, Petar Gabrilo i Ivan Marin Ivanković su njegovi pomoćnici. Toni Nejašmić je četvrti sudac. Pozdravili su se kapetani i ovoga trenutka lopta ide prema centru. U Hajdukovoj momčadi na početku će biti Senija Dibričić koji će odigrati 10 minuta i nakon toga prepustiti svoje mjesto mladom Trebotiću. Ibričić koji je ostavio nevjerojatno dubok trag u Hajduku i koji je izmolio na osobni zahtjev i na osobnu odgovornost predsjednicu moskovskog Lokomotiva da dobije dopuštenje da prisustvuje ovom trenutku i odigra 10 minuta na oproštaju od Hajduka. Vidjeli ste dakle Hajdukovu momčad koja će biti u onoj njegovoj klasičnoj formaciji 4-2-3-1, a evo sastava Slavije iz kojeg treba izdvojiti možda dvojicu igrača, Karola Kisela, Slovaka koji je najbolji strilac te momčadi kroz jesenski dio sezone, i možda mladoga Jakuba Horu koji će igrati na boku. Ostalo je uglavnom jedna provjerena ekipa igrača koji su iza sebe ostavili puno sezona u češkom nogometu. Hrvoje Čulić u pratnji Vladimira Beare došao je da izvede početni počasni udarac. Dvojica najstarijih živućih igrača Hajdukove momčadi. Vladimir Beara, veliki vratar, 308 nastupa za Hajduk, 3 naslova prvaka Jugoslavije 50. 52. 55. 4 naslova prvaka Jugoslavije s Crvenom zvezdom, 59 puta bio je reprezentativac bivše zemlje, osvojio olimpijsko srebro 52. Jedan put je branio čak i za reprezentaciju svijeta. Hrvoje Čulić, u Splitu poznatiji pod nadimkom Toto, nekada vratar partizanskog Hajduka, inače je bio sjajan košarkaški trener. Malo ljudi zna da je Dalvin uveo u prvu ligu. 4 studenta u splitskoj narodnoj nošnji izveli su taj još jedan dodatni počasni udarac sa tom kožnom loptom i oni sada odlaze polako prema svečanoj tribini, a u međuvremenu momčadi su se spremile za početak ove utakmice. Još uvijek lete ti papirići na sve strane. Tako su dobro posloženi i tako lijepo padaju da ništa praktički u ovom trenutku nije otišlo na travnjak, već sve završava negdje uz rub igrališta ili na atletskoj stazi. I ovoga trenutka počinje utakmica povijesti, utakmica koja se obilježava 100. rođendan Hajduka. Tresu se poljudske tribine više nego ikada i oni koji su mladi, koji nisu navikli na to u ovim našim kids komentatorskim kabinama, imat će dosta problema da izdrže ovih 90 minuta. Pokušao je odnijeti loptu Barišić na ovoj boku, ali nije uspio, međutim evo popravio je sve Andrijašević i Hajduk pokušava složiti svoj prvi ozbiljni napad.
Mihal Petrovš, češki trener, rekao mi je da njegova momčad obično igra u formaciji 4-4-2 i doista tako je u ovim trenucima postavljena na terenu. Jedna četvorka u sredini, vrlo moćna, trkački, jaka, Korč, Jarolim, Janda i Hora. Andrijašević. Zamoljeni su gledatelji da što manje pale baklje, petarde i ostala pirotehnička sredstva, jer puno je sada tih papira tu i moglo bi doći do dodatnih problema i, ne daj Bože, nekakvih požara. Ibričić pokušao je pronaći novog kapetana Hajduka, jednog od najmlađih u povijesti, Vukušića, koji nije uspio primiriti loptu, među vremenu je Oremuš napravio tamo prekršaj. Nepresušno je velo ovih papirića i gledamo ove mladiće koji su vrlo hrabro se digli ovdje ispod tribina. Još će dugo letjeti te konfete, tako da ćete morati se snalaziti zajedno sa mnom kroz ove kamere koje su postavljene dolje negdje na terenu, jer teško sa ove pozicije, sa glavne kamere se može otkriti zapravo koji igrač ima loptu. Iznimna čast je naravno i za Gorana Vučevića da u ovakvom trenutku sjedi na Hajdukovoj klupi. Dosta. Pokušaj da pronađe Kisela napred, nije to prošlo. I osvoji su Splićani loptu. Pokušava sada proći s ove strane Karol Kisel, međutim još jednom postavljena splitska obrana. Andrijašević. Malo čaj, nije bilo drugog rješenja, morao je ovako brzo reagirati i izbaciti tu loptu jer su pritiskali Česi. Akademiju u Hrvatskom narodnom kazalištu i prije podnevnim satima imali ste priliku i to vidjeti u izravnom prijenosu. Ljubičić pokušava spustiti loptu za Andrijaševića koji se nametnuo kroz ove pripreme u Turskoj i izborio mjesto u startnoj postavi Hajduka nakon jednog ne baš lijepog sjećanja na jesen i traženja pozicije kod Stanka Poklepovića. Jozinović je na ovoj lijevoj strani. Očekivao sam Barišića jer je tako bilo najavljeno, ali u posljednji trenutak ipak, dakle, Jozinović kao lijevi Bošnjevo upravo ima loptu i traži slobodnog Šarbinija. Ljubičić. Prvi put je uspio Hajduk ovako ozbiljnije stisnuti češku momčadi i dovesti ovaj prostor od 30 metara da svi Česi moraju ostati iza lopte. Hora. Jarolim. Probao je to spustiti tamo za Kostelski, za Kisela, pa će opet pobjeći Česi na bok, Dostal. Ali vrlo lijep izlazak Buljata i čisto uzeta lopta Andrijašević. Ponovno Buljat. Nema puno slobodnih suigrača, probao je tu kombinirati sa Jozinovićem. Zaustavlja sve to Koreš. Predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, Vlatko Marković, najavljena je ona najjača delegacija kuće Hrvatskog nogometa na ovoj svečanosti. Buljat.
Šarbini. Šarbini prošao je dostala, ali će tamo popraviti sve to za Čehe Vomačka. Ljubičić. Pokušat će sada Oremuš i Tomasov tamo s desne strane možda otvoriti nešto više prostora. Evo jednog zrakoplova s Hajdukovom zastavom koji je proletio iznad Poljuda. Jarolim se tamo zalijepio praktički uz Senijada Ivričića koji još nije dobio ozbiljnu loptu da bi vidjeli njegov nalet prema češkim vratima. Silno bi želio zabiti pogodak na ovom oproštaju Senijad Ivričić. Jozinović. Andrijašević. Neprecizno prema Vukušiću. Buljat. I suđen je ipak tu prekršaj Kisela. Glavni tajnik HRS-a, Zavislav Srebrić, je sada odlične lopte prema Vukušiću. Morao iz sredine izaći i Vomačka. Tu ima slobodnog Šarbinija. Vidi se Andrijašević, Jozinović, Šarbini i uspio je blokirati to Janda. Ljubičić. Oremuš. Traži Maloča nekog od suigrača u sredini koji su slobodni, međutim za sada ostaje jedino rješenje kombinirati tu sa Buljatom. Pokretljiva je češka momčad za početak ove utakmice. Ima dosta tih striktnih preuzimanja i jednostavno se ne nudi prostor. A Hajduk je još sasvim sigurno pod emocijama ovog fantastičnog dočeka na izlasku i treba će malo vremena da se postigne ona prava radna nogometna temperatura da momčad profunkcionira na željeni način. Oremuš. Da vidimo što će reći sudci. Lopta je za Slaviju. Hora je to izborio, ali ne. Ipak na kraju još jedno ubacivanje. Sa strane za Spličane. Vukušić. Može li to stići Ivričić? Izbacio je Čelusta. Tomasov. Oremuš. Buljat. Šarbini. Ostavljeno za Jozinovića. Buljat. Može li to primiriti Tomasov? Ivričić. I predana je lopta Česima. Sada kreće tamo po boku Ora. Ali tu je Oremuš i da vidimo, Gabrilo kaže da će biti ipak prekršaj. Vomačka. Ubacio se sada tu naprijed malo za kratko samo Janda. I ovdje je suđeno zaleđe. Suđeno je zaleđe. Na vrijeme je stigao tamo Jozinović. Koreš se ubacio tu iz drugog plana i blokiran je ovaj pokušaj Čeha. Deseta je minuta. Senijad Ivričić polako ide prema izlasku s terena. Iz Rusije s ljubavlju, kao što kaže službeni spiker, došao je da bi odigrao 10 minuta u majicu sa brojem 10 i ovoga trenutka odlazi polako prema terenu. Tu će biti sada prigodnik poglona i cvijeća. Josip Grbić, predsjednik Hajduka. Sjajni igrač, fantastična investicija Hajduka. 109 utakmica u splitskoj momčadi, 49 pogodaka. Samo prošle jeseni 16 utakmica, 6 pogodaka u HNL-u. Tako Poklepović sa svijetom, sasvim sigurno u ovim trenucima, jer odlazi jedan igrač koji je Hajduku davao kvalitetu više. Ali
sjajne transfer napravio i on i Hajduk i poželimo mu puno sreće u ruskom natjecanju. Nova bijela desetka umjesto Senijada sa brojem, dakle, koji pripada onim vrhunskim znalcima, tehničarima, Dinko Trebotić po mnogima. Evo ga upravo u prvom dodiru s loptom. Najveći dobitak priprema u Turskoj, da vidimo ovo njegovo ubacivanje. Raščistio ipak Vomačka. Iznimno mlada je Hajdukova momčad, pred njom su velika iskušenja i sasvim sigurno da će biti uspona i padova u proljeću koje dolazi, ali odluka je stručnog stožera i uprave kluba da se upravo sa tim snagama krene u nastavak sezone bez nekih većih značajnijih pojačanja i da se pokuša istrpiti tu mladost, jer su duboko uvjereni u Hajduku da ovdje ima kvalitete za velike domete. Maloča. Može li ovo stići Jozinović? Čini mi se ne, ipak malo prejaka lopta i bit će aut za Slaviju. Nismo stigli u ovom uvodu reći puno toga o Slaviji. Ovo je mladi Ivričić, kažu mi kolege iz naših reportažnih kola. Slavija je klub koji je kao i Hajduk 17 puta bio prvak, što Češke, što Čehoslovačke, 7 puta pobjednik kupa te dvije zemlje. U ovom trenutku ne stoji sjajno u Češkoj ligi, nalaze se na 14. mjestu, samo jedan dijelić iznad crte koja znači ispadanje u drugu ligu. Neki dosta bitni igrači su im otišli tijekom ovog prijelaznog roka. Došla je jedna iskusna skupina koja bi trebala pod vodstvom Petrovša spasiti taj klub ispadanja i kroz sljedeće 2 ili 3 godine, jer su i novi ulagači se pojavili u Slaviji, eventualno napraviti jedan uzlet i vratiti ga tamo gdje objektivno taj klub spada, to je među 2 ili 3 najbolja u češkoj povijesti. Šarbini. Brzo izgubljena lopta, pa onda prekršaj Buljata. Pretpostavljam da i sami imate poteškoća sa ovim brojevima koji imaju Česi na svojim leđima, jer nisu pretjerano vidljivi. Ali pokušavam po pozicijama barem prepoznati dio tih igrača. Naravno, znam kako izgleda staturom, ali jedan dio mi je, moram također iskreno priznati, potpuno nepoznat. Dosta. Kratko Kisel, pa onda sa brojem 23 Hora, koji sada već na ovoj desnoj strani, međutim tu je malo zasmetao Andrijašević, pa će biti out za Slaviju ili možda čak i slobodni udarac. Četiri, šest igrača Slavine momčadi u prostoru ispred Subašića. Subašić je ostao malo kratak u zraku i suđen je ipak prekršaj, tamo negdje nekako povlačenje vidio Goran Gabrilo, tako da neće biti ništa od ovog naleta Čeha koji je bio vrlo ozbiljan i Hajduk nije najbolje reagirao kod ovog prekida. Evo još jednom te situacije. Subašić krenuo je, ali je onda ostao kratak u tom pokušaju da dođe do lopte, a ovdje u ovom okretu je držao nekoga od Hajdukovih igrača za majicu. Čini mi se da je to bio baš Vomačka. Jozinović. Odnio je loptu Koreš. Kisel. I još jedno zaleđe. Zaustavljena igra. Andrijašević. Buljat nije bio sasvim siguran tko je izbio tu loptu, pa nije se pretjerano potrudio i to će biti out za Slaviju. Ostavit će to Koreš opet za Dostala. Kisel, evo prostora za udarac i nisu uspjeli to ozbiljnije posložiti sada Česi. Bila je to odlična prilika, tamo je sa brojem 8, čini mi se, Janda bio pred vratima ili možda Jarolim. U svakom slučaju propuštena jedna solidna prilika Slavije da zaprijeti Hajduku. 7 puta su inače do sada u povijesti igrale ove dvije momčadi, 4 pobjede ima češki sastav, sasvim logično jer tamo na početku kada je tek osnovan klub bilo je onih velikih pobjeda od 13-1, 9-0,
Dva puta je bilo neodlučeno i jedno slavlje ima Hajduk 1921. 2-0. To je prekršaj Ljubišića. Vjerujem da će sve biti u redu. Jarolim sa brojem 20. Jedan od onih igrača koji je ponikao u juniorskom pogonu Slavije, ali je promijenio dosta klubova. Bio je u francuskom Sedanu, u njemačkom Greuther-Fürthu, u talijanskoj Sieni 3 sezone i prošloga ljeta vratio se opet u svoj matični klub. Čelustka. Dobra reakcija Maloče, ali onda nije uspio spustiti loptu na pravi način. Trebotić tu za Andrijaševića i da vidimo, sada je suđen novi prekršaj. Jazinović. Za Kostelski. Jazinović pa Vukušić, samo do Vomačke. Jarolim. I nije mogao do lopte Koreš. Trubila. Bjelorus u češkoj momčadi. Evo novog prekršaja, sada Ljubičića tamo sasvim na boku, još jedna prilika iz prekida češkoj momčadi. Gabrilo ipak osjeća potrebu da možda malo primiri ovu agresivnost koju pokazuje Marin Ljubičić. Brzina, agresivnost i jedna maksimalna odgovornost, to je nekakav recept koji je zamislio sa ovom momčadi Goran Vučević kroz sezonu koja dolazi. Svjestan da nema previše umjetnika u tom sastavu, ali da ima savršenog potencijala koji se može graditi, nadopunjavati i vjerojatno ćemo gledati jedan poletni Hajduk u ovom proljeću. Izlazak Subašića i mirno pokupljena lopta i odmah pokušaj da se pronađe Vukušić. Ne predaje se Tomasov. Čelustka. I nisu uspjeli Zgričani osvojiti loptu. Nepunih 20 minuta prošlo je u prvom dijelu, još se igra do kraja nije rasplamsala. Vidjeli smo na jedan pokušaj Čeka prije 4-5 minuta, ali još uvijek Hajduk nije uspio posložiti svoje redove na takav način da Vukušić eventualno dođe do prostora i zaprijeti Martinu Vanjaku. Šarbini. Spijeni su malo Splićani sada u sredinu, pa onda mora čekati negdje da se netko otvori na boku. Šarbini, evo Jozinovića. Ispred njega iskusni Dostal, Jozinović, i to će biti udarac iz kuta za Hajduk. Ako već nije prošlo kroz igru i kombinatoriku, možda će se nešto napraviti iz prekida. Kreće tamo pred vrata, naravno Maloča, dolazi iz pozadine i Buljat. Povlače se u sredinu Jozinović i Andrijašević. Šarbini. I tamo na drugoj vratnici je bio u jednom trenutku Maloča, ali nije uspio onako do kraja proigrati tu slobodnog suigrača. Evo novog naleta Hajduka, ali uzima loptu za Kostelski.
Andrijašević. Vukušić. Jasinović pa Ljubičić, odmah brzo prema Andrijaševiću. Vrlo disciplinirana češka momčad u ovim trenucima. Jako malo prostora ostavlja Hajduku. Šarvini. U obruču čak trojice čeških igrača i jedino rješenje lopta opet sasvim u pozadinu. Oremuš. Maločan. Buljan. Nije uspio dobro gurnuti loptu Šarvini. Jarolin. Ali odmah brza predaja Čeha. I da vidimo sada Maločino rješenje, jedino moguće prema Subašiću. Ljubičić. I to će biti prekršaj Kisela. Već je to izvedeno, Šarbini ima loptu na ovoj drugoj strani, pa sada Jozinović, odlično se obradio Andrijaševića, u prostora za udarac Andrijašević i pogodio je tamo u leđa Čelustku. Nešto više prostora sada ima Slavija, Kisel, samo do Maloče. Jarolim, pa Janda, nije uspio primiti loptu kako treba Trubila i sada se nudi nova mogućnost možda za brzi protuudar Hajduka, ali se odlučio ipak Buljat vratiti to prema Subašiću. Andrijašević. Prebotić. No, Andrijašević zaustavlja sve Jarolim. Onda popraviti Buljat. Trebotić, dobro zamišljeno, nije prošlo pored Vomačke prema Vukušiću. Iznimno visoko dignuta je stražnja linija obrane Slavije, tako da je još time uzeto malo prostora Hajduku, ali evo sada odličnog poteza Vukušića. Čeka pomoć nekog od suigrača, pritrčava Trebotić, međutim spretniji je Janda. Buljat. Buljat i Kisel. I proba je odmah iz prve potegnuti Ljubičić, ali nije lopta sjela onako kako je zamislio na njegovu nogu. Tako da će biti ispucavanje za Martina Vanijaka. Kostelski uspio je to spustiti za Jandu, ali je to dobro postavljeni Maloča. Trebotić. Se loptu ipak Česi. Šarvini. Ušao je u sredinu Tomasov, pa Šarvini mora čekati da prolazak tamo Oremuša po desnom boku, međutim opet nije bilo preciznog proigravanja. Kisel. Nešto više prostora sada za Slaviju. Za Kostelski i vrlo opasan start Buljata, podignuta noga, jasno da će to biti prekršaj, odlična mogućnost sada za Slaviju, za izravni udarac prema vratima Daniela Subašića. Ljuti se malo tamo Jurica Buljate, ali
vrlo je jasno da je u ovom klizećem startu osim lopte opasno dignuo nogu i ugrozio češkog igrača mladoga Jana Zakostelskija. I sada su igrači Slavije dobili odličnu mogućnost da zaprijete Hajdukovim vratima. Svako malo vidite da kolega Vladimir Krezoci, naš režiser, porudi nekoga od znamenitih ljudi koji su došli na Hajdukov stadion. Teško je sve to i pratiti, ali vjerujem da su vam dobro poznata sva ta lica, pa ako neki puta nekoga i ne spomenemo, nemojte zamjeriti. Četvorica igrača ili petorica Hajduka za sada u obrambenom zidu. I odlično naciljano, odlično naciljano, 1-0. To je, čini mi se, kapetan Karol Kisel potegao iz slobodnog udarca. Nije trepnuo niti Hajdukov obrambeni zid, a niti Daniel Subašić. Tako je, Karol Kisel, 1-0. Radost za malobrojnu navijačku skupinu Slavije. Vidjet ćemo to sasvim sigurno još nekoliko puta. Izvanredno naciljano preko obrambenog zida Hajduka, koji nije ostao čvrst, koji se dobrim dijelom raspao i otvorio prolaz lopti u ovaj dio koji Subašić jednostavno nije mogao pokriti. Karol Kisel je Slovak. Puno klubova je promijenio, od Lokomotive iz Košica, Trenčina, pa u Češkoj Bohemija, Sparta. Slovan Liberec bio je u Sidniju pretprošle sezone 2010. Došao je na poziv Slavije i već je najavio čelnicima kluba da nakon završetka sezone se ponovno vraća u Australiju. Inače, prvi strelac tog kluba u jesenskom dijelu sa 6 pogodaka. Izborili su sada Spličani udarac iz kuta, mogu li odmah brzo uzvratiti na ovaj izazov češkog sastava. Šarbini, Panijak je tamo dobro izašao i pokupio loptu i odmah to gura naprijed prema svom kapetanu. Probao je proći po boku Trubila, ali zaustavio je to na vrijeme Tomaso. Janda, skokore muša, pa onda osvojena lopta Tomasova. Tomasov prema Šarbiniju, ali je lopta otišla iza njegovih leđa. Buljan, neprecizno prema Andrijaševiću. I onda malo riskantno Čelustka, pa je uspio nekako to spasiti, ipak Trubila. Andrijašević, Oremuš, Trebotić. Buljat. Tomasov. Igrača na malom prostoru i na kraju lopta kod Hore, koji pokušava pronaći na ovoj drugoj strani Koreša, ali tu je oprezan Jozinović. Evo nove pogreške sada Subašića i još jednom je potegao Kisel, bilo je vrlo blizu. 31. minuta, evo prvih zvižduka na Poljudu, nisu bili baš pretjerano sretni načinom na koji je ispucao ovu loptu Daniel Subašić, koji je imao jednu dosta turbulentnu jesen, ali kaže da je sada potpuno zdrav i spreman za nova velika iskušenja. Osvojio je loptu sada Ljubičić. Šarbini ima prostor za udarac, ali čekao je ulazak Tomasa u sredinu i nažalost nije ga dočekao.
Tomasov, Vukošić, Šarbini, Oremuš, ponovno Šarbini, Andrijašević, Šarbini, Šarbini, zanimljiva je pokušaj proigravanja Trebotića i u posljednji trenutak ipak tu reagira Vomačka. Jozinović, ponovno Šarbini, Buljat, Andrijašević i nema opet nikoga od Hajdukovih igrača na toj poziciji. Evo sada nešto baklji na ovoj strani gdje su navijači Slavije koji su skinuli majice i ovako goli pokušavaju parirati pjesmom. Nažalost, dim od tih baklji upravo ide prema terenu, ali se nadam da neće bitnije pokvariti vidljivost. Evo sada problema ponovno za Hajduk, još jedan pokušaj i nije to bilo loše proigravanje za Koreša, ali završni udarac nije bio dobar. Dino propustio ovakvu utakmicu. Jozinović, oslobodio se dvojice, čeka Jozinović, ali onda malo ponestalo zraka i odnila je Slavina momčad loptu. Prekršaj na za Kostelskog. Još jedna pogreška Hajdukovih igrača, izašao je Subašić i otvara se novi prostor za prijetnju Slavije. Probao je lobom Kisel, uspio je tamo gotovo na crti zaustaviti to Maloča. Opasno živi Hajduk u posljednjih desetak minuta. Ovdje nije mogao bolje ispucati tu loptu Subašić, to je sasvim jasno, ali pogreška je nastala ovdje na boku kada se ta lopta u ne baš čistoj situaciji vraćala prema Subašiću. Šarbini je uspio zadržati tu loptu, Šarbini ima Vukučića na drugoj strani, samo ga je probao je pucati Šarbini, ali obranio to Vanjak. Pitanje je li mogao provući možda tu loptu tamo na drugu vratnicu za svog kapetana Anas Šarbini. U svakom slučaju, prvo pravo istinsko veliko uzbuđenje za splitsku momčad, 35. minuta. Anas Šarbini krivo je procijenio let lopte Vomačka, tu je evo Šarbinija koji je pogledao tamo prema drugoj vratnici, prema Vukušiću, ali ga nije odlučio potražiti, već je probao sam završiti tu akciju. Trebotić. Buljat. Traži dolje Mihal Petrovuš od sudca da podigne zastavicu i to je sa malim zakašnjenjem je i učinjeno jer je neko od Hajdukovih igrača već bio u zaleđu. Ora. Novi prekršaj. Još jedna situacija koja može biti neugodna za Hajdukovu momčad. Još jedna odlična prilika iz prekida.
opet će doći tu ispucati to ili izvesti taj slobodni udarac Vitali Trubila, nekada u Dinamu iz Minska, pa u Banjiku, u Zlinu od 2009. je u Slavinoj momčadi, jedan ljevak. Iz ovakvih situacija zna nerijetko slati vrlo oštre lopte na peterac i onda iz pozadine dolaze Slavin igračevo. Upravo se to događa, ali ovoga puta je Subašić dobro to procijenio i na vrijeme izašao. Za Kostelski i Subašić, još jedna sigurna intervencija Hajdukova vratara. Tomasov. Prati ga Hora. Tomasov, evo prostora za udarac. Tomasov, ali u bližem kutu dobro postavljeni Martin Vanja. Vukušić. Okružen je sa puno slavinih igrača, mora čekati pomoć iz pozadine Oremuša. Oremuš. Izbacio to Mamačka. Buljak. Dolazi po loptu Trebotić. Nije ovo bilo dobro zamišljeno i opet su uzeli Česi loptu. Četvorica protiv četvorice. Da vidimo hoće li se bolje snaći Česi ili Hajdukovi igrači. I nije uspio na pravi način tamo primiriti tu loptu Janda. A evo sada novog prekršaja. Hore. Kostelski. Dostal. Kombinacija sa Korešom. Dostal. Prati ga Trebotić. Za Kostelski. Za kratko samo Maloča, pa sada Hora. I još jedan pokušaj iz daljine, međutim nije bilo preciznosti, nije bilo opasnosti za Subašića. Željko Kerum, futbolski gradonačelnik. Može biti ponosan na ono što je Split pripremio za ovaj 100. rođendan Hajduka. Ljubičić. Bulja. Hora. Oremuš je tamo uz Jarolima. Ispod ne dolazi Trubila. I bit će aut za Slaviju. Jarolim. Što će pokazati sudci, to će biti udarac iz kuta, uspio je blokirati to Oremuš. Hoće li Trubila to nastaviti izvoditi ili će ipak ta zadaća pripasti kapetanu Kiselu. Među vremenu iz pozadine dolaze Vomačka i Čelustka na skok. Subašić raspoređuje svoje suigrače, evo 40. minuta upravo istječe. Slavija vodi od 27. minute pogotkom igrača koji upravo izvodi korner. Kisel. Bacio je to Andrijašević. I sada ima nešto više prostora Tomasov. Žuri naprijed Andrijašević, izvlači se sasvim na bok, je ovamo Vukušić, ali niti jednog od njih dvojice nije gurnuo loptu Marin. Za Kostelski. Ljubičić. Kisel. Dostal. Još uvijek Dostal. Dostal i to će biti
lopta za Subašića. Ima jako puno iskusnih igrača u ovoj momčadi. Mihal Petrovš, nekoliko puta sam provjeravao datum rođenja Martina Vanjaka i zaista je čovjek rođen 1970. godine, vratar naravno slavi u ovom trenutku. 32 godine su recimo Vomački, 32 godine su Kiselu, tako da je Slavija u ovom prvom dijelu prepustila jedan dobar dio prostora, pa i loptu Hajduku, ali je vrlo čvrsta i dobro organizirana u sredini. Jednostavno, Hajduk još nije uspio pronaći način kako doći do čiste pozicije, kako podvaliti jednostavno loptu za Vukušića ili Šarbinija koji se ubacuju iz ovog drugog plana. Za sada je Hajduk uglavnom više i opasnije prijetio ili slagao svoje akcije s ove lijeve strane. Desna je još uvijek ostala suzdržana u ovom prvom dijelu. Malo glavometa pa će lopta završiti kod Buljata. Jarolim, Koreš, sad je prekršaj Trebotića, Dostal, ponovno Koreš, ali uporni Trebotić odnosi loptu. Trebotić, to je neuhvatljivo za Vukušića, snašao se i riješio se ovo Vanjak. Trubila, dosta pogrešaka naravno u ovim proigravanjima i s jedne i s druge strane, i Česi su u pripremnom razdoblju, oni su bili u Španjolskoj na Kanarima prije tri dana, igrali su utakmicu protiv Las Palmasa, izgubili 2-1, otputovali u Prag, praktički se presvukli i došli uljepšati i uveličati ovaj rođendan Hajduka. Ljubičić i odmah se vraćaju nakon utakmice. Ljubičić, i to bi sada mogao biti prekršaj. To će biti sada odlična prilika s Pličanima iz prekida. Vomačka je tamo izašao iz sredine i potmetnuo malo svoje rame. Okrznuo u prolazu Ljubičića. Gabrilo kaže da je slobodan udarac za Hajduk. E da vidimo sada majstora s druge strane. Može li napraviti ono što je uradio Kisel u 27. minuti, ali prije toga treba će ipak Marin Ljubičić pomoć Hajdukove liječničke službe. godine u ovom sastavu, ovdje jedan od iskusnih Hajdukovih igrača, negdje Hajdukov prosjek je 21 godina i treba će zaista puno strpljenja da se ta momčad dočeka, da sazrije i da pokaže sve ono što zna i što objektivno može. Šarbini, i tamo je Tomasov u blizini još lopte za ljevaka ili dešnjaka. Tu je i Trebotić, također vrlo dobar izvođač. Šarbini se miče u stranu. 4-5 igrača za sada Slavije u obrambenom zidu. Tomasov i pogodio je nekoga od Čeha tamo u bloku, tako da će biti samo aut za Hajduk. Međuvremeno se oporavio i vraća Ljubičić. Vukušić. Oremuš. Ono Vukušić. Andrijašević. Gust je Hajduk na ovom prostoru i uspjeli su osvojiti loptu. Tomasov oštro u sredinu i Šarbini. Veliki promašaj, 45. minuta, sjajna prilika da Hajduk ode sa izjednačenjem na predah. Pogledajmo još jednom, izvanredno ubacivanje Tomasova, ali Šarbini u padu ne uspijeva zahvatiti loptu na pravi način i otići će Česi na predah s minimalnom prednošću.
Jedna minuta sudačke nadoknade, upravo je završila. Cijenjeni gledatelji, evo prvo poluvrijeme u kojem nije bilo pretjerano lijepog nogometa, ali tako se otprilike to moglo i očekivati. Ipak je ovo slavljenička utakmica, još su momčadi u pripremnom razdoblju, ali znamo Hajduk, znamo njegov dišpet i sasvim sigurno da će Vučević pokušati malo probuditi momčad u poluvremenu i zatražiti malo više agresivnosti i ozbiljniji pristup u nastavku utakmice. Mirta Šurjak je negdje dolje pored terena, da vidimo možemo li čuti nekoga od Hajdukovih igrača. Mirta, čini mi se da ne, pa onda dakle ponovimo još jedan put. 27. minuta, Kisel za 1-0, prednost Slavije nakon prvih 45 minuta. Kratki predah, evo to je taj najvažniji trenutak iz prve dionice, promidžbeni blok i onda idemo ponovno u studio gdje nas čekaju Stjepan Balog i Čema Velikom Gezi. I ispričavam se zbog te pogreške koja je nastala sasvim nenamjerno. To je dio tog bogatog ceremonijala koji se mijenja praktički iz minute u minutu, pa i to dakle uzmite u obzir. Čini mi se da kod Hajduka nema novih igrača na početku drugoga dijela, ili ipak će biti tu sa strane, da vidimo. Mate Jonjić sa brojem 27 se nešto zagrijava, priprema, on bi mogao možda na teren. A kod Slavije za sada još nema nikakve obavijesti sudaca dolje i da vidimo Jonjić, znači li to da je u slačionici ostao Maloča, tako mi se čini u ovom trenutku. Još jedan iz te bogate plejade Hajdukove mladosti koji je dobio priliku, evo sada ćemo dobiti službenu potvrdu, tako je, Mario Maloča je ostao u slačionici, a ušao je Matej Jonjić. Slavija kao i u prvom dijelu sa istom momčadi. Vukušić silno se trudio, otvarao prostor u prvom dijelu, ali nije bilo pravih lopti za prvog Hajdukova strelca prošle jeseni. Za Kostelski. I to će biti ipak lopta sa strane za Hajduk. Ibro je jedna od najomiljenijih nogometnih osoba zadnjih 10 godina, mogu slobodno reći, u Hajduku. I ova 24 sata koja provodi u Splitu, praktički provodi u slikanju i dijeljenju potpisa. Jonjić. Evo novih detalja sa krova poljudskog stadiona. Pokušava Oremuš s ove strane, dobro je potegao, međutim sjevnulo je to pored same vratnice. Ante Žaja i gospodin Strinić također na tribinama među mnoštvom poznatih i uglednih osoba. Sada je prošao Tomasov, pokušao je to zavrnuti prema Vukušiću, ali nije dočekao Hajdukov kapetan loptu. Koliko je samo sati utrošeno da bi se posložila ova koreografija i svi ovi detalji. Svaka čast. Trebotić ostavljeno za Oremuša. Andrijašević, odličan početak, pa onda malo se izgubio u završnici prvoga dijela. Šarbini, ali odnosi loptu ispred njega Jarolim.
Jozinović, Trebotić, ima prostora na ovoj strani kod Tomasova. Trebotić malo neodlučan, Tomasov, i ne može ovo stići više. Trebotić, osvojili su loptu Česi. Trubila, Hora, jedino rješenje je vratar, ili će riskirati na ovaj način pa izgubiti loptu. Ljubičić, bio iza njegovih leđa kapetan Kisel. Novi korner za Hajduk. Nekako odlučni, čvršći je splitski sastav na početku drugoga dijela. I ostaje pitanje može li to naplatiti odmah u ovoj ranoj fazi. Tomasov, dobar skok Vomačke, Trebotić i otišlo je opet pored same vratnice. 49. minuta. Lijepo se ogradio tu, izborio za tu poziciju Dinko Trebotić, ali nije uspio pogoditi na pravo mjesto. Jonjić, dobro se sada zagradio tu Oremuš, izborio loptu za Subašića. Jonjić, Kisel, Oremuš, evo jedne lijepe geste i navijača Slavije koji su osim ovog plakata sve najbolje sada jednu svečarsku tortu razvukli po tribinama. Na njoj je ispisana naravno brojka 100 kao čestitka klubu prijatelju. I još će to sve ukrasiti bakljama, točno na onom mjestu gdje se nalaze svijeće. Puno je tih događanja na raznim dijelovima poljudskih tribina i nije ih jednostavno sve ni pronaći ni otkriti. Buljat, Jozinović, Andrijašević, Šarbini je sada pobjegao iz zaleđa i uspio primiti tu loptu. Vukušića izvlači na povratu loptu, Vukušić i u posljednji trenutak je Čamo Čeluska reagirao i izbacio to u korner. Bakljada počinje sada gotovo na cijelom stadionu. Čekamo korner Anasa Šarbinija. Puno igrača u prostoru ispred Vanjaka. Najsigurniji tamo za Kostelski. Još jedne opasne akcije, još jednog naleta Slavije, međutim uspjeli su se posložiti tamo u Hajdukovoj obrani pa je to izbačeno u korner. Evo gospodina koji je uspio sačuvati pehar koji je osvojen 1991. Gospodin Strinić.
Pehar Kupa, zadnji prije domovinskog rata. Korner za Slaviju, da vidimo sada opet velika gužva, skočio je dobro Jonjić. Trubila, još može biti neugodno, Trubila, ponovno na pravom mjestu Jonjić, pa sada se gradi tu Vukušić. Vukušić čeka loptu Šarbini i neće je dočekati. Reagirao je na vrijeme Dostal. Prilike ovako je negdje izgledao Split i dobar dio Dalmacije sinoć nakon vatrometa u ponoć kojim je počeo rođendanski dan Hajduka. Za Kostelski, može li to Oremuš izbaciti ispred njega, uspio je i to će biti još jedan korner. Disciplinirani su gledatelji, barem ove baklje ne lete prema ovoj obnovljenoj atletskoj stazi. Nadam se da neće biti nikakvih dodatnih poteškoća na tribinama, kada je već uspijevaju to zadržati. A kroz ovaj mrak da vidimo što će napraviti Česi. Uspjeli su se posložiti u Hajdukovoj obrani, izbačeno je to prema Šarbiniju. Žuri naprijed Vukušić, ovom desnom stranom dolazi Tomasov, Šarbini, Šarbini, Vukušić i malo prejaki for, još jednom na vrijeme izlazi Martin Vanjak. Odgovor odmah Slavije. Janda nije uspio doći do lopte Hora, izbacio je to Jonjić, pa odmah sada gura naprijed to Oremuš. Gavrić u pozadini i Kobuljan. Nema slobodnog suigrača na ovoj strani Trubila, pa čeka da se netko ponudi. Oremuš. Ljubičić. Trebotić. Prejako prema ovoj strani gdje je bio Marin Tomasov. Kisel. Dostal, pa tamo s desne strane Koreš i evo još jedne odlične pozicije za Zako Stelskija, koji je lijepo potegao glavom, ispriječila se greda. 58. minuta, ostajemo kod rezultata 1-0. Pogledajmo to još jednom, vrlo dobro ubacivanje, tu nije ništa mogao napraviti igrač Hajduka koji je bio uz Zako Stelskija i završilo je tako da ostaje Hajduk u minimalnom zaostatku. Suđenje je u međuvremenu prekršaj ovdje na 40 metara od vrata Vanjaka.
Vukušić, Andrijašević podmetnuo je nogu Janda i silno se tu potrudio vratar Slavije, uspio nekako zadržati loptu u igralištu. Priprema prvu zamjenu Mihal Petrouš u momčadi Slavije. Sa brojem 33 Zoran Milutinović spreman za ulazak, a vidjet ćemo za nekoliko trenutaka tko će otići prema slačionici. Janda pa Hora. I ovo je bio nesporazum tu sa Korešom, tako da će biti aut za Hajduk. Evo tog trenutka za zamjenu. Sa brojem 8 čini mi se da bi prema slačionici trebao otići Petar Janda. Zoran Milutinović je igrač porijeklom iz BiH. U Pragu je od 2009. godine, bio je na jednoj kratkoj posudbi u Hlučinu, vratio se u ovom zimskom prijelaznom roku. Nije baš zadovoljan ovom odlukom sudaca Petrović, jer misli da tu nije bilo zaleđa. Trebatić, Jozinović, Šarbini, Ljubičić, Jonjić, Vukušić, već ima igrača na svojim leđima, Vukušić, Andrijašević, nije uspio primiti loptu Tomaso, pa će popraviti to Ljubičić, Jozinović. I neće ništa tu riskirati Trubila, izbacio je to van igrališta, pa će biti novi korner za Hajduk. Još jedna zadaća za Marina Tomasova. Puno je djece na tribinama poljskog stadiona i to je zaista lijepo. Na taj način se budi ljubav za voljeni klub. Tomasov, Franjak, dobar izlazak. Izboksao je tu loptu, ali još nije prošla opasnost za Slavina vrata. Tomasov. Trebotić. Dvojica su Čeha u njegovoj blizini. Trebotić uspio je centrirati. Da vidimo sada Vukušić. Tu je Koreš pored njega i iznio je bočni igrač Slavije loptu naprijed. Andrijašević, pritisak Hajduka. Pokušaj da se približe još malo vratima Martina Vanjaka. Ne može se osporiti želja, trkačka moć kod splitske momčadi, ali za sada još uvijek je to premalo onih čistih, pravih proigravanja za Vukušića naprijed ili Šarbinija, koji nekako najčešće dolazi iz drugog plana. Evo novih promjena kod Hajduka. Šarbini ide prema slačionici, ulazi sa brojem 24, Mario Tičinović. Izaći će i Tomasova, ući će sa brojem 29 Mario Sačer. Dva igrača koja su bila na posudbama tijekom jeseni, jedan u Karlovcu, drugi u Varaždinu, vraćeni ove zime ponovno u Split, i dva bočna igrača koja bi trebala donijeti još malo sada probojnosti Hajduku nakon što smo vidjeli 60 minuta predstave Šarbinija i Tomasova. Buljat, Jozinović, ide se opet u pozadinu prema Subašiću. Kisel, Trubila,
Jarolim, pa tamo u sredini je Lomačka. Dostal, izgubio je loptu u ovoj opasnoj zoni i sada nadire Trebotić, ima nekoliko rješenja, odlučio se za Vukušića, Vukušić i mali sudar Hajdukovaca tu na rubu 16 terca, ali još nije izgubljena ta mogućnost da se ugroze vrata Vanjaka, međutim malo su se sada spetali tu, uspjeli su se posložiti Česi u sredini i osvojiti loptu. Ovdje se ukazuje pomoć Korešu koji je natrčao tamo na nogu Subašića kod onog zadnjeg ispucavanja Hajdukova vratara, vjerujem da će sve biti u redu s njim, provjerava to Petrouš, ali spreman je Koreš ovdje i za nekoliko trenutaka bit će na terenu. Trebotić pokušava Torcida glasnim bodrenjem pomoći malo Hajduku i protrmati ga da dođe nekako do izjednačenja. Oremuš, Sačer, ponovno Oremuš, stići će ovo Andrijašević, ali ne, ipak ne. Za Subašića da on ispuca naprijed. Celustka, Tostal, pa Jonjić i još jednom Subašić. Za trenutak su Spričani osvojili loptu, ali odmah brzi uzvrat Čeha, pa nova pogreška Čelustke. Oremuš, Buljan, čvrsta borbena Slavija sa odličnim rasporedom, nije lako naći prostor u ovom pokretljivom izdanju češkog sastava u ovih 65 minuta i ono malo prilika koje se ukažu, jednostavno Hajduk mora po svaku cijenu zabiti ako želi pobjednički završiti ovaj veliki svoj dan. Hajduk inače ima jedan vrlo zanimljiv raspored u nastavku sezone. U prva tri kola ostaje ovdje u Dalmaciji. To je dosta bitno za Gorana Vučevića, iako ima još dva tjedna do početka nacionalnog prvenstva. Najprije dočekuje Inter na Poljudu, Hajduk zatim putuje u Zadar i onda ima veliki ogled sa gradskim suparnikom Splitom. Pa 19. ožujka slijedi ogled u Maksimiru. Utakmica ili ispit proljeća, kako je nazvao Goran Vučević, tamo Hajduk čeka i nada se da će u prva tri kola osvojiti 9 bodova i onda doći u priliku da pokuša malo smanjiti taj zaostatak koji ima za zagrebačkim sastavom. Andrijašević, Trebotić, ostavljeno za Jarolima, pa onda klizeći start Jozinovića, nije osvojena lopta, Kisel pokuša iz daljine, međutim sprema na to Subašić, bio je to Milutinović. Jarolim, Kisel, Hora tamo pokušava proći po boku, vidjeli ste kratko ovaj statistički podatak o broju udaraca i udaraca u okvir vrata, dominacija Slavije koju smo ostalo mi vidjeli i sada može biti neugodno i još jedan odličan potez, sjajan udarac Milutinovića, 2-0 za Slaviju. I kao što je uvijek bila korektna kada je veliki potez u pitanju, Torcida pljeskom čestita Slavi i Milutinoviću na ovom pogotku.
Zaista fantastičan potez, 68. minuta. To ćemo vidjeti naravno još nekoliko puta. Donešena lopta na 16 metara Varka Jonjića i onda silovito desnom nogom, nezadrživo i neobranjivo za Subašića. Nova promjena se priprema kod Slavije sa brojem 12. Pavel Vihnal bi trebao ući, a izaći će kapetan Karol Kisel. Ne, da vidimo. Kisel ili Zakostelski. Zakostelski ipak sa brojem 17 ide vani, a ne Kisel kao što je pokazano. Vidjeli ste kratko tamo zabrinuto lice Zlatka Vujovića na klupi Hajduka koji radi dodatno sa napadačima splitske momčadi. Sjajan igrač, 240 utakmica, 100 pogodaka u prvenstvu Zlatka Vujovića. Sigurno da će ovu Hajdukovu mladost imati čemu naučiti. Jonjić. Pogreška još jednom tu, sada je to bio Buljate, ali su ispravili to zajedničkim snagama Oremuš i Jonjić. I evo novog naleta Čeha. Vihnal, ali sada je uspio doći do lopte tu Jonjić. Sačer. Milutinović. Vihnal. Kratko Oremuš, pa Andrijašević. Tičinović nije uspio dobro prihvatiti tu loptu. Koreš. Jarolim. Ponovno Koreš. Rutinirano, lijepo, jednostavno izigrana sredina Hajduka i otvoren prostor za ubacivanje Dostala. Dostal Vihnal je na ovoj drugoj strani i stigao je u posljednji trenutak tu izbaciti loptu u korner. Oremuš. 20 minuta još je ostalo do kraja. Hoćemo li vidjeti barem jedan pogodak Hajduka? Slavija se apsolutno nametnula kao dominantna momčad, zrelija, kvalitetnija u ovom trenutku, sa jasnijom fizionomijom igre. Na 11 metara to je bilo namijenjeno Dostalu, ali nije uspio zahvatiti loptu. Koreš, još jednog ubacivanja s boka i novog bloka Splićana, ali nije uspio izbaciti to u aut Jonjić, pa će biti novi korner za Slaviju. Velika gužva na 11 metara, Kisel i Vihnal nije uspio primiriti tu loptu. Srčani, borbeni Oremuš. Kaže Goran Vučević da ga srce boli kad ga vidi tu na ovom desnom braniču, na ovoj poziciji. Radije bi ga vidio gore visoko, kao bočnog igrača, jer Mirko ima i prodornost, i hrabrost, i drskost da opali sa 20-30 metara. Ali dok se Marijan Buljat sasvim ne oporavi, čini mi se da će Oremuš morati biti baš na toj poziciji. Trebotić. Jozinović. Jozinović, ovo prostora za centar šut. Ali je malo bijelih u prostoru ispred Vanjaka. Trebotić. Ljubičić. Mora ići u kruženje oko zone češke momčadi Hajduk. Oremuš. Oremuš, evo, to je ta pozicija koju mu je želio namijeniti Vučević. Malo neodlučni tu Sačer je bio, pa Andrijašević, i visinom je dominantna otraga češka momčad. Tu nema problema otkloniti opasnost kao što je bila ovaj. Sada pokušaj Trubile da prođe naprijed.
jedan od najuspješnijih Hajdukovih trenera, Ivan Katalinić. Biće zanimljivo vidjeti taj veliki obračun Hajduka i Splita. Baš je Goran Gabrilo sudio tu utakmicu koja je završila 1-1 u jesenskom dijelu. I neki će u Hajduku reći da je momčad polju da oštećena za 1-1 esterac u toj utakmici, da je možda tu Hajduk izgubio jedan korak također u borbi sa Dinamom za naslov prvaka. Daško Skoblar također među gostima na ovoj svečanosti. Kisel, odlično rješenje, opet izbačen ovdje na bok Hora, a onda je pokušao proći sada tu po boku kapetan, reagirala je Hajdukova obrana, novi korner je to. Kratki dogovor tu sada Hore i Koreša i na drugoj vratnici je došao tamo iz pozadine u zadnji trenutak Vihnal, ali nije uspio dobro zahvatiti loptu, pa će biti ispucavanje za Subašića. Sve manje vremena i sve manje nade da Hajduk može ovu čvrstu Slaviju iznenaditi i zabiti joj pogodak. Ali jasno je da se Goran Vučević neće predati do posljednje minute. Priprema dolje još jednu zamjenu. Andrijašević. Sačer. Ljubičić. Jozinović. Nije dočekao loptu Vukušić. Ljubičić. Kisel. Dostal. Vihnal sada pritišće tu Jonjića, ali se uspio dobro ograditi stoper Hajduka i iznijeti tu loptu, ali ne zadugo. Oremuš, Trebotić, malo previše tih driblinga tu u ovoj zoni koja može biti vrlo opasna. Osvojili se lopta kao što su to sada Česi napravili. Jozinović, Trebotić, Andrijašević, Sačer. Trubila je u njegovoj blizini Sačer, ali su uspjeli to ipak malo blokirati i ublažiti taj ubačaj Česi, pa onda reagira Čelustka, tako da će biti novi out. Evo kod Hajduka novih promjena. Marin Ljubičić ide vani. Sa brojem 3 ulazi Marko Barišić, pa će onda izaći i Jurica Buljač, pa ući će sa brojem 13 i Vukušić, čini mi se. Krešo Ljubičić sa brojem 8, sa brojem 28 Antonio Milić i sa brojem 30 Ivan Jakov Đoni. To su sve promjene koje su sada napravljene, brojne su, i ostaje da vidimo samo kako će se posložiti Hajdukova momčad. Tu je najmlađi u ovom društvu Ivan Jakov Đoni, kojega je također probao na pripremama u Turskoj Goran Vučević i bio je vrlo zadovoljan onim što je pokazao ovaj mladi igrač. Sačer. Sačer. Jonjić. Pustio to Trebotić, ali nije dočekao loptu tamo Andrijašević. I evo sada zaustavljene igre. Tu je ostao ležati neko od splitskih igrača. Ovo je Oremuš.
šepajući polako odlazi prema slačionici. A evo nam Wilsona Johnija, sigurno će s nestrpljenjem pratiti kako će igrati sin. Tamo je Jonjić ostao ležati nakon ovog zračnog dvoboja, pokazuje tamo odmah Dominik Sizgoreo da će trebati još jednu promjenu. Ko je ostao još na klupi? Režić i Ahmad Šarbini. Hrvoje Vejić možda rutiner, ali Hrvoje Vejić je imao dosta problema sa ozljedom u zadnje vrijeme, iako mi je rekao prije utakmice da je spreman i da je tu. Pozvao je u međuvremenu Petrović također na jednu kratku konzultaciju, ovdje je Vihnala i Horu, a još jedan dogovor. Ne prestaje pjesma na Poljudu, uživaju oni koji su imali čast i zadovoljstvo prisustvovati ovoj utakmici, ovom velikom Hajdukovom trenutku. To je utakmica za pamćenje. Rezultat nije pretjerano važan, iako bi bilo lijepo, naravno, da Hajduk barem zabije pogodak, kako već ne može pobijediti ovu čvrstu i moćnu Slaviju. Već od ranog poslijepodneva se pripremaju roštilji, peku janjci, odojci i volovi u nekim kvartovima. Sve za ovaj završni dio nakon završetka utakmice i nakon toga će svi poslije 18 sati polako krenuti prema rivi i uživati u velikom koncertu. Evo, stradalo je tu lice mladoga Jonjića. Koji će morati otići u liječničku ordinaciju sa Sizgoreom i doktorom Cukeljom po prvu pomoć. Krešo Ljubičić. Antonio Milić. Sam za trenutak ostavljen na ovoj stoperskoj poziciji. Da vidimo 2, 4, 6, 8, 9. Još čekamo jednoga igrača Hajduka da se priključi pa da splitska momčad bude kompletna. Sa brojem 2 u zapisniku. Moramo pričekati da vidimo ko je to. Ante Režić sa brojem 20, to nije sporno. Suvašić odmah tu pritišće Hora. Johnny je sada na onoj poziciji na kojoj bio Ante Vukušić, a da vidimo sada ovaj nalet Slavije. Kisel, dolazi Trubila po ovoj lijevoj strani. Trubila ima puno prostora za miran centaršut. Trubila i uspio je to tamo izbaciti netko od Spličana. Trubila. Novi ubačaj Bjelorusa. I evo sada prijetnje sa ruba 16 metara Hore, ali spreman je na to Subašić. Zamišljeno, ali nije uspio Franko Andrijašević, koji sada nosi kapetansku oznaku, to gurnuti prema Johnny-u. Nema zaleđa. Nema zaleđa, Johnny! I nije uspio zahvatiti loptu. Za malo je otišla pored njegove glave. Biće ubacivanje sa strane za Slaviju. Sada će doći do tih promjena. Broj je 27, to je Jonjić koji je ostao, ušao je sa brojem 2, to bi morao biti Josip Barišić, čini mi se, i sa brojem 20 još čeka svoju priliku za ulazak Ante Režić. Tako je.
Izašao je Trebotić, Režić, evo ga odmah u prodoru po boku Režić, ali je spreman na to Vanjak. Nešto manje od 7 minuta do kraja, neće biti, vjerujem, previše sudačke nadoknade. I onda će početi ono veliko odbrojavanje od 90. do 100. minute, 10 minuta posebne fešte i svečanih trenutaka dok se ne označi još jednom ta 100. obljetnica Hajduka. Trubila. Za trenutak samo osvojena lopta, ali odmah brzo i vraćena Česima. Dostal. Kisel. Ponovno Dostal. Vomačka. Andrijašević. Uspio je tamo za trenutak to primiriti Krešo Ljubičić, koji nakon dugo vremena i velikih problema sa ozljedama je konačno zdrav i nada se i čeka svoju priliku u Hajdukovoj momčadi. Koreš. Hora na ovoj drugoj strani već diže ruku, traži loptu, ali je Koreš pokušao pronaći Vihnala. Andrijašević. Oni Sumaši su ostali jedini od one početne momčadi Hajduka. Andrijašević. Sačera ima slobodnog, Sačera, ali malo prebrzo je ušao sada u sredinu. I nije dobro sjela lopta sada na nogu Čeluske, tako da će biti ipak aut za Hajduk. Ostaće Splićani u ovoj zoni 30 metara od čeških vrata. Ljubičić. Za kratko Tičinović. Andrijašević. I opet su Česi osvojili loptu. Za vas koji ste možda manje pratili Slaviju kroz njezinu povijest, da vam kažem da su majice tog kluba nosili neki veliki češki nogometaši iz ove novije generacije: Patrika Bergera, Karla Poborskog, Pavel Kuka, Radek Černi, Vladimir Šmicer, koji je sada u stručnom stožeru ovog kluba, i tako dalje, i tako dalje. Ostaje ležati jedan češki igrač u prostoru na 20 metara od Hajdukovih vrata, pa su sugerirali Česi Gabrielu da bi bilo dobro prekinuti igru sa brojem 23. Jakub Hora, ali vjerujem da će sve biti u redu, iako je pristigla tu liječnička služba češkog kluba. Mrak se polako spušta na Split, prekrasna slika sa kineskog zida, pogled na Poljud. Sa brojem 9 Stepan Simić, jedan izuzetno mladi dečko.
Stefan Šimić. Otac mu ima kuću na Braču i svako ljeto provodi dio godišnjeg odmora ovdje. Igrač koji je izuzetno talentiran, stoper 187 cm, igra za kadete u češkoj reprezentaciji, 2 godine starije dakle od sebe. Profesionalni ugovor je potpisao 1. veljače 2010. godine kao najmlađi profesionalac u Češkoj sa 15 godina i 11 dana. Ima hrvatsku putovnicu i silna bi mu želja bila zaigrati naravno u hrvatskoj reprezentaciji. Inače, predsjednik Češkog nogometnog saveza osobno se zauzeo da mu daju češko državljanstvo jer želi da igra za reprezentaciju od 16 i 17 godina, odnosno sada 18, tako da je zanimljivo vidjeti tog igrača. Njegova posebna želja je bila istrčati danas ovdje na Poljudi. Evo, uslišao je njegovu molbu Mihal Petruš. Trubila očišćeno ispred Sačera, ali će prihvatiti tu loptu Barišić na ovoj strani. Milić nije mogao do lopte Johnny, ali je ipak suđen tu prekršaj, pa će Hajduk dobiti još jednu mogućnost na ulasku u 90. minutu. Švrsti Dostal, vrlo stabilan na toj desnoj strani kod Slavije. Milić, Barišić, greška Barišića, ali da vidimo sada može li to popraviti Milić. Za trenutak je uspio zadržati nalet Hore, pokazuje Gabrilo da je to bio start na loptu, iako je Hora ostao tu ležati, ali će morati doći do prekida igre jer će trebati pomoć opet neko od čeških igrača. Još jedna živa legenda i Splita i hrvatskog novinarstva i naravno osoba koja je pratila Hajduk uz Zdravka Rejića, naš dragi radijski kolega Edo Peci. Evo, 4 minute sudačke nadoknade, kaže nam Toni Nejašmić. Među vremenu se ukazuje tamo pomoć, a gledatelji nekako s nestrpljenjem čekaju istek te 90. minute da počne ta još jedna mini svečanost unutar ove velike svečanosti od 10 minuta odbrojavanja za dolaska do tog 100. minuta ili 100. minute i do tog trenutka kada će biti označen taj 100. rođendan Hajduka još jedan put. Kiseli Milutinović donijeli su prednost po jedan pogodak Slavije u svakom poluvremenu. Jakub Hora opet mora otići na ovaj vanjski dio igrališta da bi mu se eventualno ukazala pomoć. Dobio je neugodan udarac u gležanje. Za svaki slučaj Petar Mareš je tu pripremljen i čeka dopuštenje suca, odnosno prvi prekid da uđe. Čini mi se da Horu više nećemo vidjeti u ovoj sudačkoj nadoknadi u igri. Andrijašević. Mirko Barišić. Milić. Ušao je ovoga trenutka Petar Mareš, tako da je kompletna i češka momčad. Sačer. Josip Barišić, Andrijašević, pa onda Krešo Ljubičić. Otvoren je nešto veći prostor sada na tom lijevom boku. Sačer i Trubila. Uporni Barišić i nije uspio sačuvati loptu za Hajduk. Biće aut za Slaviju. Petruš može biti vrlo zadovoljan onim kako je reagirala njegova momčad u ovoj utakmici i ako ovako bude Slavija igrala, vjerujem da neće biti problema sa ostankom u Češkoj ligi. Oni imaju također jedan dobar raspored, odmah već u prvom kolu igraju protiv Brna koje je ispod njih na ljestvici, a onda idu u Slovanu iz Libereca, ono momčad iz gornjeg dijela ljestvice i nakon toga čekaju Teplice.
plan je Petruša, kaže pobjeđivati sve doma, a onda što se uhvati vani, i on je uvjeren da sa ovom momčadi koja je dosta promijenjena u odnosu na jesen i u kojoj ima puno iskusnih igrača, ne bi smio doći u pitanje opstanak Slavije u Gambirnus ligi, kako se zove češko nogometno natjecanje. Počela je teći ta četvrta minuta sudačke nadoknade. Sačer. Lomačka će zatvoriti prolaz Johnny'u i kupi to još jedan put Vanjak. I ovoga trenutka Gavrilo označava kraj. Slavija je dakle pobjedila Hajduk u utakmici koja je obilježena 100. obljetnica Hajduka, 100. rođendan Bogovcima, Kisela i Milutinovića. Slavija nije bila slavljenički raspoložena, ali nitko joj neće zamjeriti, to je klub prijatelj, nastavlja se ta njihova dominacija, rekao bih, u sudarima s Hajdukom. Goran Vučević može biti sasvim sigurno zadovoljan nekim dionicama koje je odigrala njegova mladost, međutim treba će još jako puno rada, ima još 2 tjedna do početka prvenstva da bi posložio momčad na željeni način, jer ovo što smo vidjeli od Hajduka nije na onoj razini koja se može očekivati u borbi za naslov prvaka. Idu igrači polako prema klupi, doći će samo do svojih trenirki, obući se, a da vidimo da li može kolegica Mirta Šurjak doći do nekoga da čujemo kratko barem jednu izjavu s terena. Pokraj mene Ivan Jakov Johnny, sin jednog poznatog Hajdukovca, zapravo